Ovo je nakon 12. nastavak ovoga miniserijala o korištenju Google spreadsheeta za početnike. U prethodnom nastupku smo vidjeli kako izraditi jedan jednostavni troškovnik putem kojeg možemo vidjeti šta treba kupiti, koliko čega treba kupiti, koliko to košta i koliko ukupno iznos moramo pripremiti za sve te stavke. Ne. U ovom primjeru ćemo sad uzeti jedan primjer konkretan iz jedan problem iz stvarnog života, dakle primjer iz poslovnog svijeta i to konkretno iz trgovine. Na kraju svakog radnog dana u trgovinama je potrebno odraditi dnevni obračun tijekom kojeg treba izbrojati koliko novaca ima trenutno u blagajni. I sad, da bi to radili na jedan pregledan način, mi ćemo izraditi jednu tablicu putem koje ćemo onda unositi koliko čega ima, a ta tablica će nam automatski računati ukupnu sumu, ukupni total. Ne? Pa krenimo sad iz početka. Dakle, krenut ćemo tako da ćemo kliknuti na ovu ovdje tipku. Znači, na novo, odabrat ćemo Google tablice. Prečekat ćemo da se ovaj dokument novi izradi. Dakle, dogodi ovo ovdje sivo, dokument je izrada je u radu. Kad se ova značka ovdje makne, gdje piše u radu, sad je dokument spreman za korištenje. Prvo što ćemo napraviti, ćemo preimenovati ovaj dokument. Nazvat ćemo ga tečaj. Tečaj minus vježba 12. I još ćemo dodati dodatni opis. Znači ćemo napraviti dnevni obračun. Tu ćemo napisati dnevni obračun. Zašto sam to tako napravio? Zato što sam ovaj naslov tečaj je zgodan, zato što znam na šta se ovo odnosi. Vježba 12, iz ovog vidim da ova datoteka se odnosi na 12. vježbu, ali ono što ne vidim iz ovog ovdje opisa, do ovog dijela, ne vidim o čemu se stvarno ovdje radi, šta taj dokument stvarno sadrži. I zato sam dodao još ovaj ovdje dodatak gdje piše dnevni obračun. Ok. Ono što ćemo dakle ovdje sad napravit ćemo jednu jednostavnu tablicu. Pa krenut ćemo kao i zadnji put od imenovanja stupaca. Prvi stupac će se zvati A po N. A po N. Tu ćemo sad pisati ono 1 kuna, 2 kune, 5 kuna i tako dalje. Ovdje ćemo pisati količina. Dakle, količina koliko tih novčanica, odnosno kovanica ima. I ovdje ćemo, treći stupac će biti iznos. Iznos. Gdje ćemo pomoću formule izračunati koliko ovi apoeni pomoženi s količinom daju, znači koliko je to ukupno novaca. Ne? Ono što ćemo sa sljedeće napraviti, ćemo ovaj tu na kakvo redak malo podebljati da se malo bolje istakne. Sad ono što smo ovdje zeznuli, dakle, ajmo prvo tu prvo unositi. Ajde, unosit ću recimo, krenut ćemo od apoena, dakle od kovanica koje su manje od kune, to je 10 lipa, imamo kovanicu od 20 lipa i od 50 lipa. Ne? Nakon toga slijedi kovanica 1 kuna, 2 kune, 5 kuna, tu smo gotovi sa kovanicama, onda krećemo na novčanice 10 kuna, 20 kuna, 50 kuna, enter, 100 kuna, enter, 200 kuna, enter, 500 kuna, enter i 1000 kuna. To je najveći apoen koji postoji u ovoj valuti. Ovdje sad imamo jedan mali problem, a to je da ovdje sad mi ne vidimo u čemu je razlika između ovoga i ovoga. Dakle, ova dva retka izgleda isto. 10, 10. Svi da su ovo su lipe, mp, dok su ovdje kune, kn. Kako ćemo sad to riješiti? Tako da ćemo dodati jedan novi stupac. Taj stupac ćemo nazvati, kako ćemo ga nazvati? Valuta, recimo, nek se zove, ili ne znam sam kako bi ga nazvao. Valuta, nek bude valuta, nije bitno. Sad, gdje ćemo to upisati? Ajmo napraviti tako da između ova dva stupca, dakle između stupca A po N i količina, upišemo jedan novi stupac koji ćemo zvati valuta. Ovdje ćemo ga dakle umetnuti unutra. Da bi to napravili, kliknut ćemo na ovaj ovdje stupac B, te ćemo odabrati ovaj ovdje trokutić. Onda ćemo iz popisa odabrati umetni jedan s lijeve strane. Znači umetni jedan stupac sa lijeve strane. Evo, sad smo dobili jedan novi stupac između ova stupca A po N i količina. Ovdje ćemo napisati valuta. Valuta, pritisnut ćemo tipku Enter. I onda ćemo ovdje napisati odmah lipe, pardon, znači vraćam se gore. Sad, ono što nisam posebno istaknuo, znači ja sam ovdje sam napravio grešku i želim ispraviti vrijednost koja je unesena u ovoj čeliji. Kako ću to napraviti? Tako da tu čeliju selektiram i počnem tipkati samo. U tom trenutku će stari sadržaj biti pregažen novim sadržajem. Znači ja ovdje krenem tipkati N, I, P, E i kad pritisnem tipku Enter, ta će vrijednost biti ispravljena. Da sam recimo, zašto mislim da je bitno razumjeti kako to radi, to radi tako da, dakle, ako ja ovdje napišem banane,
banane, da bi to promijenio, ja čim počnem tipkati, ja ne moram brisati ovu prethodnu vrijednost, nego ova nova vrijednost će samo zamijeniti ovu prethodnu vrijednost, dakle ovdje system enter. I sad da ovo ne bi, ovo mogu sad kopirati dalje, dakle ovdje odaberem ovo, ovo ovdje čeli, odaberem u redi, kopiraj, odaberem gdje to želim zalijepiti, u redi, odaberem zalijepiti. Ok, ovdje sad, ovo je jedna kuna, dakle ovdje pišem kune, kune. Sad ću i ovu ovdje vrijednost kopirati i zalijepiti u sve ove preostale retke. Kako ću to napraviti, da ću ovu čeliju selektirati, odabrat ću u redi, kopiraj, nakon toga ću selektirati sve čelije koje želim to zalijepiti. Dakle, ove sve ovdje čelije, i onda ću odabrati u redi, zalijepi. Eto. I sad sam dobio ovo da, ljepši, da malo ljepše izgleda i da znam, sad točno znamo šta je šta, šta koja stavka znači. Ne? Ok, sad ćemo stupce malo urediti, malo ćemo ih suziti, dakle ovdje ću dva put brzo kliknuti, pa ću ovdje dva put brzo kliknuti i to je to. Ajmo sad napraviti da ova tablica već u startu malo ljepše izgleda, dakle selektirat ću sve čelije, te ću pomoću ovog ovdje odrediti da te čelije imaju malo deblji rub, ovako. Ok. E sad, ajmo sad mi prije nego što krenemo sa unošenjem količine, ajmo mi ovdje definirati fino formulu koja će računati ovaj iznos za, za ovu količinu ovih kovanica od 10 lipa. Dakle, to ćemo raditi tako da ćemo selektirati ovu čeliju, te će ona na tipkovnici stisnuti tipku jednako, i sad mogu unijest formulu. Formula je dakle, a formulu ću unijest tako da će ovdje upisati A2 puta C2 i puta 0,1. Zbog čega 0,1? Zbog toga što su ovo lipe. Dakle, da bi dobio iz lipa kune, ja to moram pomnožiti sa 0,1. Ovako. Dakle, ovdje sad očito vrijednost izračunata je 0. Ne? Zato što ovdje još nisam ništa unio. Ne? E sad, sad ću ovu ovdje formulu kopirati sve ove čelije koje se nalaze ispod. Dakle, ta formula se treba nalaziti u svim ovim čelijama. Ne? Kako ću to napraviti, tako da ovu čeliju selektiram, sistemno uredi, kopiraj i onda selektiram sve čelije u koje želim to zalijepiti. Dakle, selektiram ove ovdje donje čelije, sistemno uredi, sistemno zalijepi. Dakle, sad se ova formula kopirala i pri tome, ono što sam prije spomenuo, pri tome se ova formula svaki put promijenila. Dakle, ovaj redak je 2, dakle ovdje piše A2 puta C2, gdje 2 znači redak, a Excel je spreadsheet, to jest je sam skužio, kad ja ovdje kopiram, on je ovdje automatski formulu prilagodio da piše A3, C3, A4, C4 i tako dalje. Sve skroz do ovdje do kraja. Ne? Ono što sad ovdje još želimo dodati je ukupno, ovdje ću napisati dakle UPNO, to ću malo podebljati, bold, i onda ću ovdje sad staviti sumu svih ovih ovdje vrijednosti. Kako ću to napraviti? Tako da stisnem na čemu da veren, stisnem na tipku jednako, napišem sum, otvorim ovu zagradu i nakon toga kliknem na prvu čeliju koju želim da se nalazi u tom, koju želim uključiti u sumu i vučem kursor miša sve do zadnje čelije. Sad ovdje vidimo da ovdje piše D2, dvije točke D14, znači da, da su uključene sve čelije od čelije D2 pa do čelije D14. Nakon toga, ja ovdje sam kliknem i zatvorim ovo u zagradu. Stavim desnu ovu zagradu i pritisnem tipku Enter. Ok, sad ukupna suma i dalje 0. Ok, sad ajmo mi ove isto čelije malo bolje ovako označiti, da bude malo istaknutije. Ovdje ćemo staviti na ovu čeliju desno poravnanje. Tako. E, i sad ono što ću napraviti je da ću ove ovdje čelije malo označiti malo drugačijim bojem, čisto tako da znam da se ovdje nalaze formula. Dakle, ovdje ću staviti malo svijetlu zelenu boju. Dok ću ovdje staviti malo tamniju zemljenu boju, pošto ovo je nekakva suma. Ok, ovako. Dobro. Zašto sam ovo značio drugačijim bojem? Zato da znam da ove ovdje, da su ovo formule i da su u principu kod nekakvog budućeg izračuna, znači kod sutrašnjeg obračuna, da ja vrijednosti moram unositi ovdje, da ovo ne smijem dirati. Ne? Postoji drugačiji način da se ovo zaštiti, ali ovo je najjednostavniji način, ovako vizualno, naravno znamo čemu se radi. Ne? Ok, ajmo sad unijest količinu. Dakle, kovanica od 10 lipa, recimo da ih ima 100. 100. Dakle, on je sada automatski izračuna da 100 kovanica od 10 lipa iznosi 100 kuna. Sad, ovo je očito nekakva greška. Ovdje je on očito nešto krivo izračunao. Ajmo pogledati tu formulu. Znači, 100 puta 10 je 1000 i puta 0,1. E, tu je greška. Jedna lipa nije 0,1, nego 0,01. To sam napravio grešku. Znači, sad sam ovo popravio. Ono što ste sad ovdje mogli primijetiti, da sam ja ovdje formulu ispravljao u ovom ovom gornjem dijelu. Dakle, ja sam ovdje unio ovo dodatno 0. I sad ovdje sam dobio ispravni iznos,
Dakle, ovaj ispravni iznos iznosi, znači 100 kovanica od 10 lipa iznosi 10 kuna. Ok, ajmo sad vidjeti ovdje, znači kovanica od, od 20 lipa, njih recimo imam isto tako 100, ajmo vidjeti šta će ovdje biti. Dakle, ovdje sad greška i dalje postoji, jer ova formula, ja sam promijenio samo formulu u ovoj ovdje čeli. Dakle, formulu koja se nalazi u ovoj čeli nisam mijenjao, ne. Što znači da sam moram formulu popraviti. Sada bi ovu formulu popravio, ja opet ovdje selektiram u čeliju, kliknim ovdje gore, dakle sad ću kliknuti između jedinice i zareza i samo ću ovdje dodati brojku 0. Brojka 0 i pritisnem tipku Enter. Ono što sam sad napravio, sad sam popravio ovu ovdje formulu. Ne. Ok. Ajmo sad popraviti ovu. E sad da ovdje ne popravljam, da ne radim isti postupak, dakle ove dvije formule su popravljene, ajmo vidjeti da je ovo popravljeno, znači ćemo ovdje 100. Dakle, 100 kovanica po 50 lipa bi trebalo biti 50 kuna. Međutim, on ovdje računa 500 kuna. Znači, i ovu formulu treba popraviti. Međutim, sada ja to ne popravim ručno, ja ću jednostavno kopirati već ispravljenu formulu iz ove čelije i kopirat ću ovdje dolje u ovu čeliju. Dakle, selektirat ću ovu čeliju, sada ću uredi, kopiraj, sada ću ovdje dolje selektirat ću čeliju gdje to želim kopirati, uredi, zalijepi. I sada su ove sve tri formule ispravljene. Dakle, ovi iznosi su ispravljeni. Ono što je bitno je da se mi ne trebamo 100% pouzati u startu da smo mi formule dobro unijeli. Formule kad jedno u ispravno nesimo, to je u redu, ne moramo to dalje provjeravati, ali je zgodno čisto je ručno provjeriti da nam matematika štima u startu. Ne? Dakle, to je ono što sam sad ovdje upravo izveo. Ajmo sad pogledati da nam matematika štima za jednu kunu. Dakle, 100 kovanica od jednu kunu bi trebalo biti 100 kuna. Šta se ovdje dogodilo? Ovdje se dogodilo da je to on meni izračunao 10 kuna. U čemu ovdje problem? Problem je bio u tome što sam ja ovdje u ovu čeliju kopirao formulu koja se odnosi na lipe. A ovdje, dakle, ovdje sam, kod lipa sam morao raditi korekciju tu da sve ove iznose množi sa 0,01. Dok kod kuna ta korekcija više nije potrebna. Znači, svim ovim čelijima, u svim ovim formulama koje se nalaze u ovim čelijima, ta korekcija nije potrebna. Ono što sad ovdje treba napraviti je trebam korigirati ovu formulu. Znači, ja ću ovdje kliknuti na ovu čeliju, onda ću kliknuti ovdje gore. Znači, kliknuo sam ovdje. I ono što sad trebam, je samo trebam ukloniti ovaj ovdje dio koji množi ovo sa 0,01. Dakle, to brišem. Znači, brišem. I kad sam to uklonio, stisnem tipku Enter. I sad je on meni ispravio ovu čeliju. Međutim, ispravio sam formulu krive čeliji. Ispravio sam formulu čeliji koja se odnosi na dvije kune, a trebao sam ispraviti ovu formulu. Dobro, to nije problem. Ajmo sad mi ispraviti ovu formulu gore. Dakle, kliknem na tu čeliju, kliknem ovdje gore i obrišem 0,01. Tipka Enter, kao što sad možemo vidjeti, ova matematika sa štima. Znači, 100 puta jedna kuna daje 100 kuna. Ok? To je to. Dobro, sad ovu ispravljenu formulu ćemo aplicirati i primijeniti na sve ove ostale čelije koje stoje ispod. Kako ćemo to napraviti? Tako da kliknemo na, gore na uredi, kopiraj, selektiramo sa čelije u kojoj to želimo zalijepiti, sve ove, stisnemo uredi, zalijepi. Eto, sad je ta formula popravljena. Ajmo sad provjeriti, svugdje ćemo sad unijesti 100. 100. Znači 100 puta 2 kune je 200, 100 puta 5 kuna 500, 100 puta 10 kuna 1000, ajmo staviti ovdje sad 10 puta 20 je 200, 10 puta 50 je 500, 10 puta 100 je 1000, 10 puta 200 je 2000, 10 puta 500 je 5000 i 10 puta 1000 je 10.000. Dakle, ova sad matematika očito funkcionira dobro. Ovi stupci su svi ispravno izračunati. Ok, i sad ovdje možemo jednostavno ovo obrisati i naša tablica je spremna za korištenje. I ovu tablicu sad kad smo ovako pripremili možemo svaki dan koristiti iz početka, jednostavno samo obrišemo ovu količinu i ona će na fino to sve računati sve iz početka. Ajmo sad ovo još malo urediti, neka ovo bude malo tamnija boja. I to je u principu to. Ne? Time smo završili ovaj malo duži nastavak ove sve vježbe. Kao što možemo vidjeti, ovdje smo primijenili sva ova znanja koja smo do sada koristili i dobili smo nešto što je totalno funkcionalno i mislim da u konkretnom radu možemo mnogim ljudima pomoći koji to rade u nekim trgovinama i rade neku vrstu obračuna.